Dobar vam dan, poštovani gledatelji. Na početku smo dnevnika Osječke televizije. Evo što izdvajamo. Državni arhiv u Osijeku od grada Osijeka dobio zemljišnu česticu za izgradnju novog objekta od približno 3000 četvornih metara. Vinatlon u svojem trećem izdanju napravio veliki iskorak uz zabavni dio, program obogaćen konferencijama i poveljom o suradnji. Nakon nekoliko godina neodržavanja, ove se subote u Đakovo vraća sajam poljoprivrede, obrtništva i gospodarstva Đakovo Expo. Gradonačelnik Ivan Radić uručio ugovor o darivanju zemljišne čestice ravnatelju Državnog arhiva u Osijeku Draženu Kušenu. Riječ je o 4000 četvornih metara u ulici Princa Eugena Savojskog u Osječkom Podravlju za izgradnju novog objekta sa svrhom proširenja prostornih kapaciteta ove vrlo značajne društvene institucije koja djeluje 76 godina. U proteklih 20 godina bezuspješno se pokušavalo riješiti sve skučenije prostorne kapacitete Državnog arhiva Osijek, koji u svoje sjedište u ulici Kamila Firingera utvrđi svoju obimnu i vrlo dragocjenu kulturno-povijesnu građu, pohranjuje na još 4 manja dislocirana prostora u gradu. Konačno je sada posložen cijeli političko-gospodarski i stručno-znanstveni mozaik koji će rezultirati izgradnjom novog objekta u Osječkom Podravlju. To je projekt koji će riješiti problem koji muči naš državni arhiv i grad Osijek već gotovo 20 desetljeća. Naime, od 2006. godine, prvo zbog imovinsko-pravnih odnosa, kasnije zbog prostorno-planskih odnosa, bilo je problema. Arhiv se bezuspješno pokušao preseliti u ulicu Kamila Firingera 3, kako bismo prekinuli tu, možemo slobodno reći, trakavicu, ja bih rekao višegodišnju. Zajedno smo s Ministarstvom kulture pronašli najbolje rješenje. Uvijek je nedostajao neki kotačić, uvijek je nedostala neka kopča koja će povezati i sada je ova dobra i zdrava sinergija od državnih struktura do lokalnih i same struke arhivske. Evo, iznjedrila čak 8 rješenja u Hrvatskoj. Zahvaljujemo ministrice što ste uspjeli pronaći sredstva i zahvaljujem gradonačelniče i svim vašim stručnim službama koje su nam pomogle da od svih lokacija koje su bile predložene zapravo izaberemo Podravlje. Darovana se čestica nalazi u Osječkom Podravlju, odnosno na području mjesnog odbora Osijek Lijeva obala. Grad Osijek, evo kao što smo vidjeli sada i malo prije, darova je Državnom arhivu zemljište u ulici Princa Eugena Savojskog u Podravlju za izgradnju novog objekta za arhivsko spremište s odgovarajućim radnim prostorima u svrhu neophodnog proširenja prostornih kapaciteta. Riječ je o parceli veličine od oko 4000 kvadrata, a sama zgrada bi trebala biti na veličini od oko 3000 kvadrata. U gradu Osijeku Državni arhiv djeluje na čak 5 lokacija. To znači, osim sadašnjega sjedišta, koje će i ostati sjedište arhiva Kamila Firingera 1, mi još na 4 privremene lokacije imamo po oko 1000 dužnih metara gradiva. Ukupno oko 8000 dužnih metara gradiva. Prema preporukama i stručnim procjenama, ovaj kapacitet spremišta u Podravlju bi trebao biti za oko 15000 dužnih metara gradiva. Svečanom uručenju darovnog ugovora nazočila je ministrica kulture i medija, koja je istaknula kako će se u izgradnju i opremanje novog objekta Državnog arhiva Osijek uložiti značajna sredstva. U zadnja 3 desetljeća, ali i ranije, zapravo nije bilo ovakvog značajnog ulaganja u arhivsku infrastrukturu kao što ga poduzima naša vlada sredstvima Nacionalnog plana oporavka i otpornosti. Ono što bih željela objasniti kako je ulaganje u arhivsko gradivo uopće našlo mjesto u Nacionalnom planu oporavka i otpornosti, našlo ga je u onom segmentu gdje se zapravo jača javna uprava, pravosuđe i državna imovina. Zato jer su arhivi, osim što su kulturne ustanove, ustanove koje čuvaju najvažnije dokumente za naše građane kada trebaju rješavati imovinsko-pravna pitanja, razna građansko-pravna pitanja, kada institucije javne, gradske, županijske, ostale trebaju rješavati neke zaostatke u uređivanju svog statusa, kao što znamo, takvih je zaostataka puno. Osječki je gradonačelnik ovom prigodom podsjetio na značajna dosadašnja te još uvijek aktualna ulaganja u grad Osijek posredstvom Ministarstva kulture i medija.
da je Ministarstvo kulture sudjeluje u izgradnji koncertne dvorane sa 930 000 eura, što je, ako se ne varam, najveći pojedinačni iznos koji je Ministarstvo kulture dalo u povijesti nekoj jedinici lokalne samouprave. Planirano je kako će nova zgrada Državnog arhiva Osijek u Podravlju biti završena do 2026. godine, a u njoj će između ostalog biti i dvorana kapaciteta 200-tinjak osoba koja će biti korištena i za druga društveno-kulturna događanja u ovom dijelu grada Osijeka. Vinatlon Vinska manifestacija koja se održava na području općine Kneževi Vinogradi ove godine u svom trećem izdanju napravila veliki iskorak. Uz onaj zabavni dio koji se sutra održava u Surducima u Zmajevcu, program je obogaćen trima konferencijama koje u svojem imenu i sadržaju imaju vino, ali i potpisivanjem povelje o suradnji 25 predstavnika što organizacija, što općina i gradova s ciljem bolje promocije vinskih destinacija. Trik pitanje koji ti je najdraži grad, na što je točan odgovor Vinograd, odlično se može primijeniti na sve veći broj ljudi. Ljubitelji dobre kapljice zaslužni su da se posljednjih 10 godina kvaliteta vina sve više izdiže, ali i rastu brojke posjetitelja na vinskim destinacijama. Jedna od njih zasigurno je i Baranja, a u njoj dodatno se ističe općina Kneževi Vinogradi. To je jedinstvena vinska arhitektura koja postoji samo na području naše općine. Znači, radi se o jedinstvenim vinskim cestama koje ovdje zovemo surducima, o jedinstvenim vinskim podrumima koje zovemo gatorima i to ne postoji nigdje. Znači, ta arhitektura gdje su ti podrumi ukopani u brdo, a ne u zemlju, i to je ono što želimo prezentirati našim posjetiteljima, gostima. 15 vrhunskih vinara. Evo, ovaj prostor gdje se sad nalazimo, jedna od najmodernijih vinarija u ovom dijelu Europe. Nasuprot nje, na svega 2 km u centru Kneževih vinograda, 500 godina star Beljski podrum, jedan od najljepših, najvećih u ovom dijelu Europe, panoramske vinske ceste. Sve je to pravi mamac za turiste koji zasigurno neće biti razočarani kada dođu, upravo suprotno. No istovremeno ova općina, pa i čitav istok Hrvatske, premalen je za samostalno nastupanje na velikom europskom i svjetskom tržištu. Tu u priču ulazi Hrvatska udruga za turizam i ruralni razvoj s idejom o povezivanju i potpisivanju povelje. Cilj je suradnja na europskoj kulturnoj ruti Intervitis, to je jedna od 45 certificiranih europskih kulturnih ruta. Odnosi se na kulturu vina, vinograda i vinogradarske arhitekture. Radit ćemo zajedno na promociji, na razvoju i na nekim novim projektima. Među potpisnicima, a riječ je o njih 25 za početak, predstavnici su nekoliko europskih zemalja, između ostaloga i Sjeverne Makedonije. Nadamo se da ćemo imati uspješne sastanke, da ćemo uspostaviti kontakte i da imamo regionalnu suradnju više zemalja, zato što smo mi male zemlje koji nemaju veliki broj stanovnika, tako da mogu reći da smo mi na ovom delu svijeta imamo neotkrivene turističke destinacije koje mogu da se komercijaliziraju i mi možemo zajednički da radimo na tom planu da te vinske rute ne budu samo u jednu zemlju nego u nekoliko zemalja u ovaj deo svijeta. Vino i vinogradarstvo bitni su za gospodarstvo Osječko-baranjske županije koja na svom području ima čak 4 vinogorja. Manifestacija Vinski mjesec jedna je od promotivnih aktivnosti. Završava ovaj vikend Vinski mjesec vinatlonom koji je, evo, sasvim sigurno jedna od većih manifestacija. Kao što sam rekao, u promociji Osječko-baranjske županije, u promociji turizma na kojem Osječko-baranjska županija zajedno sa turističkom zajednicom Osječko-baranjske županije neprestano radi. Na promociji sva 4 vinogorja naše županije, svjesni evo i kapaciteta i svega onoga što naši vinogradari i vinari promoviraju. Važnosti kontinentalnog turizma posljednjih su godina postali svjesni i u resornom ministarstvu koje sve više svoje resurse usmjerava ka tom održivom vidu turizma. Nema jednog sustavnog razvoja turističke regije bez samog podizanja svijesti o kvaliteti, o sadržaju, bez jednog jakog pozicioniranja i brendiranja, a ovakve manifestacije su jednostavno nužne ako želimo to postići. Tako da ovdje imamo jedan odličan primjer suradnje praktički svih naših vinskih regija u Hrvatskoj i imamo promociju razvoja, promociju kontinentalnog turizma, posebnog turističkog proizvoda, jednog gastronomije, po čemu mi u Hrvatskoj možemo imati nevjerojatno velike uspjehe, puno veće nego što ih imamo sad, i mi tu kontinuirano rastemo i razvijamo. Manifestacija se nastavlja sutra u Surducima i gatorima u Zmajevcu zabavnim dijelom pod nazivom Vinske igre, koje su novitet na našim prostorima, a od njih treba izdvojiti bačvatlon, vinopong, šprica, bocu i druge. Početak je od 15 sati.
Grad Osijek u suradnji s dijelom susjednih jedinica lokalne samouprave te pod stručnim nadzorom Nastavnog zavoda za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije sustavno ipak uspjeva dobivati ovo sezonsku bitku protiv najezda komaraca, poručuju iz gradske uprave. Statistički podaci o broju komaraca koje redovito prati Nastavni zavod za javno zdravstvo pokazuju kako učinkovitost smanjenja broja doseže i više od 90% u nekim područjima. U već redovitom javnom izvješću zamjenik osječkog gradonačelnika predstavio je koridore djelovanja zrakoplova za zaprašivanje na širem osječkom području proteklih dana. Dakle, tijekom ovoga tjedna, odnosno od prošle subote, dakle gotovo evo, tjedan dana, odnosno 6 dana, provedeni su intenzivni tretmani, prije svega na poplavnom području, na šumskom području koje okružuje grad Osijek, na samom administrativnom području, odnosno unutar administrativnih granica grada Osijeka, ali isto tako i područje susjednih općina s kojima imamo sporazum. I ovdje upravo na zaslonu vidi se GPS putanja aviona, dakle aviotretmana koji su tretirali grad Osijek i susjedne općine. Zrakoplovni, kao i dodatni prizemni tretmani za prašivanje, obavljaju se od Erduta i dalje na istoku do Petrijevaca na zapadu te Biljskih i Darđanskih šuma sjeverno od Drave prema Kopačkom ritu. Preporuka Nastavnog zavoda za javno zdravstvo za ovakvim tretmanom je išla iz razloga što ova prva, druga, treća generacija komaraca s kojima se borimo, dakle još ih je preostalo u ovim šumskim, to jest poplavnim područjima, voda se povlači, ne očekuje se novi vodni val, što je iznimno važna informacija za daljnji nastavak bitke protiv komaraca, i onda smo htjeli u ovom području gdje se oni nalaze da se na tom području s njima obračunamo, dakle da ne mogu, da se malo našalim, da nemaju otkud regrutirati snage za dolazak u urbane dijelove grada Osijeka, to jest u naseljeno područje. Statistički podaci o broju komaraca koje redovito prati Nastavni zavod za javno zdravstvo Osječko-baranjske županije pokazuju kako učinkovitost smanjenja broja doseže više od 90% u nekim područjima, a stručnjaci kažu kako je pozitivan svaki iznad polovični postotak. Evo ovdje su vidljivi rezultati, pa možete vidjeti za pojedine naselja u ove 4 općine kolika je bila učinkovitost tih tretmana. Praktički evo u Petrijevcima i Erdutu iznad 95, odnosno 97%, što je iznimno dobra i visoka učinkovitost. Sve što je iznad 50% je dobro, naravno što više, to bolje. Nadalje, ovo je učinkovitost na području grada Osijeka. Dakle, ovih tretmana sa zemlje također je vrlo visoka učinkovitost. U prosjeku je ona 82%. Na području grada Osijeka najkritičnija je situacija u naseljima Cvjetno i Brijest, gdje su učinci dosadašnjih zaprašivanja minimalni, te na Bosutskom i u Klisi, gdje se broj komaraca čak i udvostručio. Kao što ugovori sadrži s izvođačima, o čemu sam već i govorio, za ova 4 mjesta, dakle Cvjetno, Brijest, Klisa i Bosutsko, to područje bit će tretmani ponovljeni danas ili sutra o trošku izvođača. Dakle, jer ugovor stoji tako, gdje god je tretman ispod 50% učinkovitosti ponavlja izvođač o svom trošku. Za ovogodišnje učestale tretmane za prašivanjem komaraca na navedenom području osigurano je ukupno 900.000 eura. Zamjenik osječkog gradonačelnika Dragan Vulin održao je i sastanak s gradonačelnikom prijateljskog grada Kanada Bea Angelom Cirakesom. Želja dvaju gradova je da se pojača međusobna suradnja, iznimno poželjna je razmjena iskustva u područjima obrazovanja, kulture, sporta, te posebice je već uhodana razmjena u IT sektoru vrijedna 1 milijun australskih dolara, na čemu se i najviše radi. Mnogo je sličnosti između australskog grada Kanada Beja i Osijeka. Oba grada leže na rijeci, bogati su zelenim površinama te sve više ulažu u IT sektor. Komunikacija između ova dva grada počela je još 2015. godine. Imali smo posjetu delegacije 2018. Iz grada Osijeka, gdje smo radili jedan biznis forum, 30 nešto firmi je došao iz tvrtki iz Hrvatske i neki su uspostavili tu. Imali smo 3 dana business to business, uspostavili smo neke te gospodarske kontakte koji dan danas rade. Danas je to već uhodana razmjena dvaju gradova u IT sektoru vrijedna 1 milijun australskih dolara.
Upravo je IT sektor bio jedna od glavnih tema sastanka zamjenika osječkog gradonačelnika Dragana Vulina i gradonačelnika Keneda Beja, Anđela Cirekasa. Tako da je to ono što je važno i što je smisao i poanta ovih gradova prijatelja uz razvijanje dobrih odnosa, kulturnu suradnju, odnosno kulturnu razmjenu i povezivanje, jer puno i Osječanki i Osječana i onih čiji su preci iz Osijeka žive danas u cijeloj Australiji, posebno u Sidniju, u Canada Bayu, tako da i to povezivanje je iznimno važno i uvijek dosta toga dobroga može proizići iz te suradnje. Iznimno poželjna je i razmjena iskustva u područjima obrazovanja, kulture, sporta. Nadam se da će i na gospodarskom planu se i dalje nastaviti razvijati ta suradnja, na kulturnom svakako hoće, a s našim gradom prijateljem njegovat ćemo i dalje prijateljske odnose. Posebno nam je drago kad god imamo delegaciju ovdje u Osijeku, a naravno vjerujem da će biti prilike i za posjet naše osječke delegacije Australiji i gradu prijatelju Canada Bayu. S vremenom su ovi gradovi i potpisali sporazum o prijateljstvu. I gdje smo potpisali taj memorandum of o understanding, znači gradovi prijatelji Canada Bay i Osijek. U tom dijelu, kažem, mi smo bili ovdje 2019. godine i kažem, ja dođem ovdje jako često i da još jednom kažem ove pozitivne pomake sigurno koje se događaju u gradu Osijeku, jer ja mogu biti, mislim, subjektivan jer dođem i vidim. Odlučen je da se naša suradnja nastavlja. Jačaju se odnosi s gradonačelnikom i naše partnerstvo raste kulturno-ekonomski. Grad izgleda odlično i zasigurno se radilo na infrastrukturi posljednjih godina. Gosti iz Australije ovom prilikom su i pozvali osječke predstavnike grada da posjete hrvatsku zajednicu u Sidniju, u kojoj inače ima i mnogo Osječana. Ove se subote u Đakovu održava 12. sajam poljoprivrede, obrtništva i gospodarstva Đakovo Expo. Prilika je ovo za mnoge poljoprivrednike da predstave svoje proizvode na kojima su radili tijekom godine. Osim proizvoda obiteljskih gospodarstava, obrtnika, malih i srednjih poduzetnika, na sajmu će biti izložena i poljoprivredna oprema i mehanizacija. Nakon nekoliko godina neodržavanja sajma zbog korone, u Đakovu se ove godine ponovno održava sajam poljoprivrede, obrtništva i gospodarstva Đakovo Expo. Zamišljen je u dva dijela, dakle bit će ovaj glavni izlagački dio gdje će doći obrtnici i poduzetnici poljoprivrednici izložiti svoje proizvode, nešto i prodati. Kojim se prijavilo oko 40 ovaj naših obrtnika, OPG-ovaca i sve, tako da imat ćemo stvarno ovaj veliki broj ljudi koji će sudjelovati, koji će izlagati svoje proizvode, koji će prodavati svoje proizvode. Osim proizvoda obiteljskih gospodarstava, obrtnika, malih i srednjih poduzetnika, na sajmu će biti izložena i poljoprivredna oprema i mehanizacija. U suradnji s partnerima pripremljene su i zanimljive radionice i edukacije. Održavat će se nekoliko atraktivnih radionica, recimo bit će festival čokolade, i prezentacija obrtničkih zanimanja Srednje strukovne škole Antuna Korte Đakovo. Biće radionica Kovački plamen za šokački znamen koji će držati majstor kovački obrt Vinković, na kojem će nam naš kolega Franjo napraviti i skovati od željeza, znači šamiju i šokački šešir. Osnovni cilj manifestacije je popularizacija poljoprivrede i sela, tradicijskih i suvremenih obrta, načina života u ruralnom području. Da grad Đakovo već od 2018. godine podupire svojim potporama putem javnih poziva gospodarstvo i posebno imamo javni poziv za poljoprivrednike i primjećen je porast velikog broja obrta, osobito na ovom našem đakovačkom području. Tradicija sajmovanja i malog obrtništva upravo je ono što karakterizira Đakovo kroz povijest. Prošlu godinu završili smo, mislim, sa preko 1100 obrta na području grada Đakova i taj broj svake godine sve više raste. Kao grad, ono što mi primjećujemo je da obrtnici sve više ulažu ponovno sredstva koja dobiju od grada, oni ponovno ulažu, iduće godine se ponovno javljaju i ostvaruju potpore. Mnogo od njih izložit će i sutra svoje proizvode na sajmu koji inače organizira Đakovačko udruženje obrtnika, a održava se na parkiralištu iza Crkve svih svetih.
najbolje rangirana hrvatska tenisačica. 23. igračica svijeta Dona Vekić nastavila je s odličnom igrom na velikom WTA 500 turniru koji se igra na travnatim terenima u Berlinu. Osječanka je u drugom kolu savladala aktualnu pobjednicu Wimbledona, Kazahstanku Jelenu Rybakinu, nakon iscrpljujuća tri seta rezultatom 2:1. Osječanka je do pobjede protiv druge nositeljice turnira u Berlinu i treće tenisačice svjetske WTA liste izgubila prvi set u taj breku 6:7, da bi slavila u preostala 2, 6:3 i 6:4. Vekić nije gubila svoj servis, a pritom je spasila dvije te istovremeno iskoristila dvije break lopte. U četvrtfinalu Berlina Dona Vekić igra protiv 81. igračice svijeta Avanesyan iz Rusije. U unutrašnjosti zemlje u subotu će prevladavati promjenjivo oblačno vrijeme. Prije podne još ponegdje uz malo kiše, popodne uz smanjenje na oblake. U kopnenoj Hrvatskoj puhaće slabi i umjeren sjeverni i sjeveroistočni, na istoku sjeverozapadni vjetar. Biće svježije, posebice u unutrašnjosti zemlje. Jutarnje temperature zraka kretat će se između 12 i 17, a najviše dnevno od 21 do 26 Celzijevih stupnjeva. Prvi toplinski val, kako ga vole nazivati meteorolozi, je očito iza nas, valja izdržati još samo danas. Hvala vam lijepo na gledanju i ugodan ostatak dana. Doviđenja!